Pučko otvoreno učilište Ogulin već 11 godina organizira manifestaciju Advent u Ogulinu. Događanja su počela još 9. prosinca, a vrhunac je bio sinoć prikazom živih jaslica, dolaskom djeda Božićnjaka i dobrom zabavom na trgu ispred Golubice. Svake godine adventski program donosi nešto novo. Ni ova nije bila izuzetak, a Ogulinci se zaista mogu pohvaliti dobro organiziranim događanjem. Ove godine smo imali nekoliko novina, već na samom otvorenju smo imali takozvane naše ogulinske slavuje koji su pjevali neke od najljepših božićnih pjesama na hrvatskom jeziku i to smo okupili naše umjetnike iz grada Ogulina koje to svi znaju, koji su baš onako lijepo ugrijali atmosferu na samom početku, odnosno na otvorenju. Imali smo također program pod nazivom Božić na Korzo dolazi, gdje smo zatvorili ovu našu glavnu ulicu. Imali smo nekoliko tih punktova na kojima se istovremeno pjevalo i plesalo. Dakle, program u kojem su sudjelovale naše kulturno-umjetničke udruge iz grada Ogulina. I evo večeras imamo već isto tradicionalne žive jaslice uz glazbenu pratnju. Evo jedan od događanja koje uvijek ljudi najviše nekako poprate. Ogulinci tijekom cijele godine jedva čekaju ovaj program, poručuju organizatori, a za organizaciju je potrebno puno vremena, dobre volje i truda. Posjećenost je jako lijepa, jako smo zadovoljni. Vidimo da dolaze ljudi svih uzrasta, kao što smo i pripremili programe, dakle i za one najmanje, ali i za one malo starije. Dakle, i nešto onako vjerskog sadržaja, nešto i za zabavu. Tako da smo htjeli okupiti jedan širok raspon publike našeg grada, ali i okolnih mjesta, naravno, tako da smo zadovoljni sa posjećenosti. Ništa ne bi bilo moguće bez dobre suradnje s udrugama cijelog ogulinskog područja, ali i šire, jer su se ove godine manifestaciji pridružili gosti iz drugih dijelova županije. Ovo je baš poprimilo male županijske razmjere. Naravno da su naše ogulinske udruge, naše škole, đački dom, također i dječji vrtić, dakle sve su to one udruge i ustanove koje svake godine redovito sudjeluju. Evo i naša gradska knjižnica i čitaonica Ogulin se ove godine jako aktivno sa svakodnevnim programima uključila, tako da zapravo bez njih sve ovo ne bi bilo moguće. Mi smo tu ispred Pučkog učilišta sa više one organizacijske, odnosno tehničke strane, dok ovaj pravi umjetnički dio većinom su nositelji upravo te naše udruge, sve su to većinom amateri i dakle entuzijasti koji uvijek vole dati nešto svome gradu, posebno u ovo predbožićno vrijeme kad je takva atmosfera puna darivanja. Evo, čak su djeca sakupljala poklone koje smo dijelili djeci slabijeg imovinskog stanja našeg grada i općine Ogulin. Kad se male ruke slože, sve se može, poručuju iz Ogulina, koji organizacijom svog adventa mogu biti primjer i većim gradovima. Da me sutra boj.